u Osmanagića džamiji uz prisustvo brojnih delegacija islamskih zajednica inaugurisan je reis Rifat Fejzić. Trudit ćemo se da razumijemo druge i drugačije kako bi drugi razumijeli nas. Jedinstvo je ključ, ključni oslonac opstanka i napretka u našim različitostima, a ujedno i valjan zalog za budućnost naše djece. Uz poruku da dobra djela treba da ostanu iza nas, Fejzić je ukazao i na značaj pomirenja u našem društvu. Prema našem viđenju, to pomirenje treba da obuhvati sve elemente našeg društva na način da se svaki član osjeća ne samo sigurnim, nego i počašćenim što pripada ovome društvu. Upravljanje islamskom zajednicom, poručuje Fejzić, je čast, ali i obaveza kako pred Bogom, tako i pred članovima zajednice, ali i društva u cjelini. Uvijek ću biti zahvalan onima koji pohvale moje postupke, a još više ću biti zahvalan onima koji mi ukažu na moje greške. Obaveza islamske zajednice u Crnoj Gori je da doprinosi međusobnom uvažavanju i razumijevanju multietničkom društvu kao što je crnogorsko. Reis islamske zajednice zakletvu je položio pred odborom za predaju menšure. Islamska zajednica obavezuje imenovanog da nesebičan trud, mudrost, znanje i pronicljivost stavi u službu vjerskog uzdizanja muslimana i napretka islamske zajednice u Crnoj Gori. Inauguraciju su vjernici mogli da prate na drugom programu javnog servisa. Ovo je bio jedan danas predivan, veličanstven skup islamske zajednice. Koristim priliku još jednom da se i vama, javnom servisu, zahvalim na direktnom prenosu ovog današnjeg skupa. Rifat Fejzić je u novembru prošle godine na izbornoj skupštini ponovo izabran za reisa islamske zajednice u Crnoj Gori. Funkciju reisa obavlja od 2003. godine. Završio je islamski fakultet u Izmiru i govori i turski jezik.